podizanja obrambenih sposobnosti NATO savezom. Pozivamo zapovjednika kontingenta izvijesti o spremnosti kontingenta. Hvala domovini vjeran. Hvala zapovjedniku kontingenta. Molimo predsjednika Republike Hrvatske i vrhovnog zapovjednika. Ima vas malo. Bilo vas je, bilo ih je malo i prije 30 godina. I vaš prvi, primarni, jedini, ustavni, ako hoćete i filozofski cilj postojanja je obrana Hrvatske, njezinog teritorija, njezinog naroda, stanovništva i na kraju i državne vlasti, demokratski izabrane državne vlasti. Ipak ćemo se povući malo nazad. Možemo? Pa nam bolje dio stane. Možemo nazad svi malo? Kolegice.